Ma, uz pokretanje ove inicijative internet stranice protiv bespravne gradnje uz pomoć građana, naravno da ćemo se boriti i na zakonodavnoj razini koja treba omogućiti tada brzu reakciju i sankcije protiv bespravne gradnje. Zato će klub IDS-a uskoro, bit ćete pravovremeno obaviješteni, u saborsku proceduru unijeti neke prijedloge izmjena zakona o građevinskoj inspekciji na način da se ovlasti izdavanja rješenja o zaustavljanju bespravne čvrste gradnje izvan građevinskog područja omoguće komunalnim redarima koji zaustavljaju tu gradnju. Dakle, oni sad to mogu raditi sa mobilnim, ali ne mogu sa čvrstim građevinama. To je prvi korak, manji korak, i takva mala izmjena omogućila bi brzu reakciju u zaštitu javnog prostora, što je svakako taj prvi korak. Ali dugoročno tražimo zapravo spuštanje inspekcijskih ovlasti na jedinice lokalne samouprave, jer će to zapravo omogućiti bolju zaštitu javnih interesa. I naravno da pozivamo vas da nam se pridružite kao mediji, kao oni koji utječu na javno mijenje, pogotovo vi na nacionalnoj razini, moram se zahvaliti i pohvaliti lokalnim i regionalnim medijima koji to u Istri čine već godinama, i da naravno da se shvati, vi to razumijete, ali da građani shvate da je sve to od interesa građana, od interesa Republike Hrvatske, jer ja ću još jednom kao papagaj ponoviti, u Hrvatskoj, u Republici Hrvatskoj, najveći prioriteti, naravno, nakon samih ljudi je prostor. Prostor treba zaštititi, na njemu živimo i na njemu bi trebali živjeti generacije koje dolaze nakon nas. Hvala lijepa, pa ako ima pitanja za predsjednika ili mene, slobodno tu smo. Kako je stanje što se tiče bespravne gradnje, posebno kada govorimo o kontekstu pomorskog dobra, što ostalo mi danas na plenarnoj sjednici? Da, nismo htjeli ovdje puno o pomorskom dobru, s obzirom da je danas sjednica, pa uskoro ću se i gore priključiti zajedno s kolegama. Na pomorskom dobru ima elemenata takvih kao o kojima mi pričamo. Tamo ima naravno najviše onih molića bespravnih i svih ostalih objekata koji su na samom pomorskom dobru, i znamo da je to samo nekoliko metara od mora. Jedan od najvećih problema na pomorskom dobru je ne znamo ni koliko je to pomorsko dobro. Nikad nije izmjereno, stavljeno u katastar i u zemljišne knjige. Odnosno je, ali samo na jednom malom dijelu Jadranske obale. Ima, naravno, i zgrada koje su tamo učinjene, ali ono što smo danas željeli naglasiti, da osim pomorskog dobra, takve divlje, bespravne gradnje zapravo ima u onom pojasu nakon pomorskog dobra. Na poljoprivrednom, šumskom zemljištu, na zaštićenim područjima prirode itd.